kako je to mogao učiniti? Što nas sad radi? Što vi ovdje radite? Čekamo tebe! Mene? Zašto mene čekate? Hoću vam ja. Pa donio si nam poklone! Pokloni? Pa kakvi pokloni? Da li vidite neke poklone u mojoj ruci? Nema nikakvih poklona ove godine. Ali bili smo dobri! Pa dobri ste li dobri? Nema poklona za nikoga. Ove godine njente. Ali kako? E pa lijepo, onaj crni ne želim u nime reći. Pa znate koji, okupio mi je vreću sa poklonima i nestao. Nema ni traga ni glasa od njega. Krampus ukrao poklone! I poklone i manđelčiće. Sve, nema više ničega. Probao sam, nijedno mi dijete više neće vjerovati. Sveti Nikola, Sveti Nikola! Ko je zlo? Mama na ikramu, ukrala se zajedno sa nečom poklona. Ma nije on mene ukrao, ja sam otišla za njim jer sam vidjela što je napravio. I gdje je to? Ma pusti njega, eno ga u Sinestaru, gleda sumrak sagu. Jer ničak, zaljubio se u Belu i ne kuži da je to samo film. Belu? Koju Belu? Ma pusti Belu, što je sa poklonima? E da, sad ću ih donijeti, u hodniku sam ih ostavila. Evo ga, sad djeci možeš podijeliti poklone. Da, smo mi smo bili dobri. Jesmo! Ako je tako, idemo podijeliti.